Sredstva za izbore Vijeće ministara ni danas nije osiguralo. Ponovo je ministar financija Vjekoslav Bevanda i pored pritisaka međunarodne zajednice odbio podržati odluku da se sredstva izdvoje iz akumulirane dobiti iz prethodnih godina. Treba istaći i to da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine utvrdio da prijedlogom izmjene izbornog zakona koji je u državnom parlamentu predložio HDZ Bosne i Hercegovine nije povrijeđen vitalni nacionalni interes na koji se prošlog mjeseca pozvao Klub Bošnjaka u Državnom domu naroda. Izvještava Jovanka Nina Todorović. Odluka o finansiranju izbora u oktobru 2022. godine ponovno je skinuta sa dnevnog reda sjednice Vijeća ministara odlukom ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslava Bevande. Podsjećamo da je još jučer održan sastanak ambasadora Kvinte sa predsjedavajućim Vijeća ministara i sa ministricom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine gdje je jasno poručeno da bi se na današnjoj sjednici Vijeća ministara trebala usvojiti odluka o finansiranju izbora u oktobru 2022. godine. Vijeće ministara je na današnjoj sjednici usvojilo nacrte dokumenta okvirnog budžeta institucija Bosne i Hercegovine za period od 2022. do 2024. Nakon što Vijeće ministara usvoji nacrt zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza, upućuje se ustavnom predlagaču, to jest predsjedništvu, koje utvrđuje prijedlog zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza za 2022. godinu. Poslije toga se upućuje predstavničkom domu i domu naroda parlamentarne skupštine na usvajanje. Ukoliko se nacrt budžeta uputi po hitnoj proceduri, Bosna i Hercegovina bi nakon dvije godine konačno mogla dobiti budžet, možda čak i u junu. Ipak, ukoliko se uputi po redovnoj proceduri, proces može potrajati mnogo duže, što znači da novca za Centralnu izbornu komisiju još uvijek neće biti. Podsjećamo da su iz Centralne izborne komisije već ponovili da im je potreban novac na vrijeme za organizaciju izbora.